Općina Bistra dobila novo reciklažno dvorište. Predstavljen plan za izgradnju uređaja za biološko pročišćavanje otpadnih voda u Klanjcu. Obnova i sanacija sakralnih objekata u općini Dubravica. Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić Zaprešić održalo božićni koncert. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Općina Bistra dobila je novo reciklažno dvorište u vrijednosti gotovo 4,5 milijuna kuna. Od toga je 3 milijuna i 730 tisuća kuna osigurano iz europskih fondova. Novo reciklažno dvorište omogućit će jednostavnije odlaganje komunalnog otpada kao i ponovnu uporabu korisnih sirovina. Nakon nešto više od 3 godine, općina Bistra dobila je novo reciklažno dvorište smješteno u Gornjoj Bistri. Ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 4,5 milijuna kuna, a 85% iznosa sufinancirala je Europska unija kroz kohezijski fond Operativni program konkurentnosti i kohezije. Evo, izuzetno sam zadovoljan i sretan i počašćen zbog otvaranja ovog reciklažnog dvorišta, jer samo gospodarenje otpada, kao što znate, nam je svaki dan sve veći problem. Dakle, ovo reciklažno dvorište koje će ući u naš sustav, dakle, daljnjeg održavanja i upravljanja. Mi imamo do sada otvoreno već 2 reciklažna dvorišta, jedno u Zaprešiću i drugo u općini Brdovec. Dakle, ovo je treće reciklažno dvorište na kojem će građani Bistre, a i svi ostali građani će moći predavati otpad. Novim reciklažnim dvorištem mještanima će biti omogućeno jednostavnije odlaganje komunalnog otpada, čime će se smanjiti i količine otpada koji se odlaže. Samim time će se smanjiti emisije stakleničkih plinova i očuvati prirodni resursi zbog mogućnosti recikliranja. Dolaskom reciklažnog dvorišta ukidaju se zeleni otoci koji su stvarali velike probleme s odlaganjem otpada. U općini se već krenulo s informiranjem javnosti o načinima korištenja reciklažnog dvorišta. Smo sad tiskali letke u našem Glasu Bistre koje ide ovih dana u tisak. Biće ti leci gdje je točno objašnjeno šta se sve može voziti, u koje doba se može, radno vrijeme, i mislim da će biti to u redu. Molim radi nas i radi naše djece da se koristi reciklažno dvorište u maksimalnom obimu. Tu će biti radnik koji će svaki dan raditi, osim koliko vidim nedjelja i ponedjeljka, čak i subotom, tako da ljudima bude omogućeno da stvarno mogu sav onaj otpad kojega do sad nisu imali di zbrinuti, pa su ga na neki način, a nisu trebali ni to jer je bio odvoz glomaznog otpada koji dalje ostaje po svim našim kućama kak je bilo do sad, dostaviti ovdje. Svojom vizurom reciklažno dvorište daje novi izgled hortikulturalnim uređenjem, sjajno se uklopilo u ambijent kojeg okružuju Sljeme i Medvednica, te stavilo naglasak na pravilno gospodarenje otpadom. U Klanjcu je predstavljena planirana izgradnja uređaja za biološko pročišćavanje otpadnih voda, spojnog kolektora te izgradnja mreže duljine oko 2,5 km. Napravit će se elaborat, odnosno studija zaštite okoliša. Vrijednost ugovora je 320 tisuća kuna. Grad Klanjec kreće u novi projekt izgradnju uređaja za pročišćavanje voda, a koliko je dio odvodnje uopće star, otkrio je gradonačelnik Brlek. Je grad Klanjec dio svoje odvodnje, odnosno dio kolektora ima još za vrijeme, ja bih rekao, Austro-Ugarske, koje su bile pod upravljanjem cirka nekakvih 5 km otprilike te kolektorske mreže. I dopunom zakona o vodama iz 2013. godine s člankom, mislim da 146 člankom, je bilo propisano da odvodnja mora ići pod upravljanje vodnih isporučitelja. Tako je grad Klanjec svoju odvodnju prebacio na Zagorski vodovod. I raspisan je bio natječaj za izradu aglomeracije Klanjec. Posao je dobila tvrtka Eko Ina, vrijednost ugovora je 320 tisuća kuna. Posao treba završiti do veljače 2023. godine. U sklopu izrade dokumentacije treba isprojektirati cirka 2,5 km mreže, oko 5 putnih stanica i preglednih građevina, te uređaje za pročišćavanje otpadnih voda veličine oko 1200 ES-a.
Potrebno je još izgraditi, napraviti elaborat ili studiju zaštite okoliša. Tvrtka Ekoina iz Zagreba dobila je posao na raspisanom natječaju, a Dražen Gal ispred tvrtke pojasnio je i osnovnu ideju. Njegova osnovna ideja je da sakupi već postojeće ispuste od postojećeg sustava mješovite odvodnje. Na tim lokacijama će se predvidjeti nekoliko preljevnih građevina koje imaju svrhu sve one kišne dotoke u vrijeme kišnih razdoblja za koje nije potreban tretman pročišćavanja direktno upuštati u recipijente, dok one najzagađenije sanitarne dotoke imamo planiranu priču pročistiti na uređaju i ispustiti u rijeku Sutlu kao prihvatljiv recipijent. Uređaj će biti drugog stupnja pročišćavanja, a bit će postavljeno i nekoliko crpnih stanica. Općina Dubravica radi na sanaciji i obnovi sakralnih objekata. Uređuje se tako novi župni dvor za novog župnika u kojem će biti smještene i nove crkvene sanitarije, dok je stari u procesu konzervatorskih radova. Pred samim završetkom je šesta faza obnove starog župnog dvora, to jest farofa u općini Dubravica. Imamo još nekakve sitne radove, evo uglavnom negdje do sredine ovoga mjeseca bi trebali završiti ova faza radova, tako da ćemo nakon toga stati, iduće godine nastavljamo dalje. Župa Svete Ane u Rozgi dobila je novog župnika Alena Vrbeka koji ima namjeru tu živjeti, stoga mu se uređuje župna kuća koja se nalazi preko puta nekadašnjeg farofa. Što je otišao župnik Mijo Šibonjić, došao je veličasni Vrbek, tako da smo mi, kako bi imao gdje stanovati, mi smo jednostavno se potrudili da mu uredimo prostore u novoj župnoj kući, novom župnom dvoru. U podnožju župne kuće bit će uređeni muški i ženski WC koji će koristiti vjernici. Bilo je to dosta na neki način zapušteno jer prijašnji župnik nije ovdje stanovao pa je trebalo određene zahvate napraviti. Uredili smo sanitarni čvor, uredili smo kupaonu, dakle sobe, uredili smo hodnike, keramiku, tako da je evo sad je pri kraju, rade se soboslikarski radovi i evo ovih dana bi to trebalo biti gotovo. Što se tiče obnove cjelokupne župne crkve koja je zbog odvajanja tornja narušena statika, čeka se natječaj Ministarstva kulture koji ni godinu dana nakon petrinjskog potresa nije otvoren. Šteta nastala u potresu procjenjuje se na 1.200.000 kuna, što je prevelik financijski zalogaj za samu općinu. Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić Zaprešić održalo je svoj božićni koncert u Vršilnici u Novim dvorima u Zaprešiću. Pridružili su im se i gosti, član Puhačkog orkestra Zaprešić Nik Šoštarić te učenica glazbene škole Zlatka Balokovića Leona Čolak. Uz pokroviteljstvo Matice Hrvatske i grada Zaprešića, Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić održalo je božićni koncert. Pa imamo naš klasični božićni repertoar, sastavljen od božićnih i adventskih pjesama, kao još nije Božić, ali većinom su to božićne pjesme. Evo danas ćemo držati jedan lijepi koncert, onako od 50 minuta, da tamo ne bude predugo i evo nadam se da ćete uživati svi večeras. Na božićnom koncertu Hrvatskog pjevačkog društva Jelačić gostovali su učenica glazbene škole Zlatka Balokovića, Leona Čolak, te član Puhačkog orkestra Zaprešić. Pripremio sam jedan bubanj tu i note, svirat ću uz pratnju klavira, to jest ovog profesora, dirigenta. Svirat ćemo pjesmu Mali bubnjar. Cijeli božićni koncert Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić posvetilo je svojim trima članicama umrlim ove godine. Bolest koronavirusa nije razlog zbog čega su napustile ovaj svijet, naglašava predsjednica društva. Cijeli koncert, a pjesmu Jesen stiže Dunjo moja, ta je baš njima posvećena koja ne spada u božićne. Tako da ćemo i njih se sjetiti na ovaj način. Pjesma Jesen stiže Dunjo moja izvedena je na poticaj jedne od članica koje su napustile društvo. Gospođi Marjančić upravo ta pjesma bila je omiljena, a društvo je iskoristilo prigodu božićnoga koncerta da srdačno pozdravi svoje bivše članice.
Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije očekuje pretežno oblačno vrijeme, a uglavnom u prvom dijelu dana povremeno može pasti malo kiše. Ujutro je na širem području moguća magla, vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice kretat će se oko 7 stupnja, te Krapine oko 5 stupnja Celzijusa. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo ovo sve od današnjih vijesti. Informirati se možete ponovo večeras u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Do tada, lijepi pozdrav!